jer tada su dajući podršku IDS-u smatra kain, građani od ove politike i vlasti imali drugačija očekivanja. Kao što je izdana i Hrvatska, a izdali su je oni koji su javno pretvorili u privatno i više za nikoga nema osim za njih sami. Za pad i nazadovanje Istre, istarski demokrati ne krive samo centralizaciju države, već nepotizam, političku trgovinu, megalomaniju i pretvaranje javnog u privatno. Sve se to čini pod skutima lokalne vlasti i tome se istarski demokrati žele suprotstaviti. Nitko od vas neće imati osobne koristi, ali želim vjerovati da u te naše politike korist može imati i Istra i Hrvatska. U novoj Kainovoj stranci uz bivše i desovce i mladih ljudi koji prvi puta ulaze u politiku. Vjeruje da im se mogu priključiti isto mišljenici iz drugih dijelova Hrvatske. Za izlazak na izbore, kaže Kain, moraju biti spremni u svakom trenutku, no glavna im je misija otići među građane i ne šutjeti. Istra je 90 ja se usuđujem reći, mijenjala Hrvatsku. Istra je postavljala standarde i ja želim vjerovati da jedna nova istarska politika to ponovo i može. Na izbornoj je Skupštini za generalnog tajnika istarskih demokrata izabran Branko Ružić, politički je tajnik Mario Blečić, a izvršni Ivan Pavlov. Do predsjednici su Vladimir Sladonja, Frane Milat, Kristina Radovčić, Gracijano Muzica i Eđidio Miletić. Vodstvo stranke ima i 15 članova predsjedništva.